Građani Kraljevice već danas su počeli obilježavati zaštitnika svoga mjesta, Svetog Nikolu. Niz događaja popratit će svečarske dane, ali Kraljevicu od svih mjesta što slave svoje zaštitnike, nesumnjivo drugčijom čini tamošnja procesija što se odvija i morem. Dakako, ne treba to čuditi s obzirom na činjenicu da Sveti Nikola, uz putnike i djecu, štiti i pomorce. Mi tu u Kraljevici već evo, tradicionalno dočekujemo hodočasnike na našoj rivi, nakon toga imamo misu i sva ostala događanja koja prate ovakve tradicionalne manifestacije u gradu Kraljevici. Znači imamo jedan mali sajam i imat ćemo jedno druženje poslije toga. Govoriti dakle o Svetom Nikoli znači u prvi plan staviti pomorce, sve ljude od mora. Stoga su danas u Kraljevici uz desetke građana, vjernika, udruga što skrbe o očuvanju kulturne baštine i tradicije, hodočastili i pomorci. I zato ovu tradiciju treba poštivati. Ovdje je jedna karakteristika isto tako u Kraljevici, kip Svetoga Nikole, normalno na kopnu, ali jedan mali kipić i pod morem. Tako da je to jedan raritet kojeg isto treba poštivati. Stara i poznata istina da more krije mnoge svoje čudi i da plovidba često znači rizik. Stoga se u tim trenucima mornari i kapetani, ribari i nautičari uzdaju upravo u milost i pomoć Svetog Nikole. Njemu u čast danas se prema Kraljevici hodočastilo morem. I vrlo je lijepo da se hodočasti konvoje. Mi imamo za Svetoga Nikolu u Rijeci hodočašće kopnom, ulicama grada Rijeke, ali ovo je morskim putem i po tome je specifično. To radimo i to ćemo raditi dalje. Kraljevica je povijesno vezana uz more, živi uz more i za nj. Dala je stotine pomoraca, brodograditelja i ribara. Kraljevica je kraljevska luka i ja se nadam da ta povijest će i u budućnosti uz pomoć Svetog Nikole ostati ovdje.